Uručivanjem knjiga književnost postaje dostupna i slijepim i slabovidim osobama na području Šidske opštine. Ove knjige su od značaja za ljude sa oštećenjem vida, a današnjem uručivanju prisustvovala je slabovidak pesnikinja koja je sama uradila 6 knjiga. To je priča o jednoj priča starije žene koja priča o šta znači bijeli štap slijepom čovjeku, sa čim se slijepi ljudi suočavaju. Ima tu i anegdota zanimljivih, ima tu i onih volnih anegdota gdje su slijepi ljudi poniženi. Knjige koje je dobila Narodna biblioteka Simeon Piščević su u formatu audio zapisa i na Brajevom pismu. Također ovdje se nalazi i djela iz edicije Velikani, gdje smo nastojali da poznate ljude predstavimo na jedan drugačiji način. Ovdje se nalazi naravno i djela popularna među slijepom čitalačkom publikom i nadam se da će ona biti od danas dostupna i našim prijateljima iz Šida. Predsjedništvo Republike Srpske u Srbiji najavljuje nabavku još ovakvih knjiga. Naši planovi su da nastavimo saradnju sa Šidom kroz kulturne manifestacije i razne oblike ekonomske saradnje koje su planirane za budućnost. Ovo je prvi put da je Šidska biblioteka dobila knjige i audio zapis za slepe i slabovide osobe. Zahvaljujem se također i predstavništvu Republike Srpske u Srbiji za prvu donaciju knjiga koju smo dobili. U pitanju je 350 knjiga, a današnja poseta je proširenje i uspostavljanje saradnje sa specijalnom bibliotekom za slepa i slabovida lica Republike Srpske. Predsjednik se zahvaljuje predsjedništvu na svim uručenim knjigama koje će dodatno obogatiti Narodnu biblioteku. Veliko zadovoljstvo mi je da sam danas ovdje i da mogu da pozdravim naše prijatelje iz predstavništva Republike Srpske u Srbiji. Naravno da im se ponovo zahvalim na još jednom poklonu koji su nam doneli. Poslije onih divnih knjiga koje su prošlom put doneli sa sobom, sad imamo nešto slično tome, ali drastično drugačije svakako, to su audio zapisi i knjige na Brajevom pismu. Prema podacima Udruženja slijepih i slabovidih u Šidu, trenutno je 70 slijepih i slabovidih osoba kojima će ova donacija biti od velikog značaja.